Kako klimatske promjene utječu na nutritivnu i zdravstvenu vrijednost biljaka? Ne znamo, ali smo na putu da to uskoro saznamo, a prvo će nam u tome pomoći brokula. Odgajamo dvije eksperimentalne skupine, jednu na sobnoj temperaturi i jednu na povišenoj temperaturi. Kako bismo očuvali sve važne bioaktivne spojeve u brokoli, materijal odmah nakon sakupljanja smrzavamo tekućim dušikom na -196°C. Nakon zamrzavanja biljni materijal liofiliziramo, odnosno sušimo ga pod niskim tlakom na 0,05 megabara i niskom temperaturom na -60°C. Nakon liofilizacije biljni materijal usitnjavamo u prah iz kojeg dalje provodimo ekstrakciju bioaktivnih spojeva od interesa. Upotrebom različitih spektrofotometrijskih metoda određujemo koncentraciju pojedinih skupina bioaktivnih spojeva. Metodom tekućinske kromatografije visoke moći razlučivanja, HPLC, razdvajamo pojedinačne spojeve brokule, identificiramo ih i određujemo njihovu koncentraciju. Nakon sakupljanja eksperimentalnih podataka, iste obrađujemo različitim statističkim metodama kako bismo sa sigurnošću mogli donositi pouzdane zaključke. Ovakve analize reći će nam kako visoka temperatura utječe na bioaktivne spojeve brokule, da li im povećava koncentraciju ili smanjuje koncentraciju, na koje točno spojeve utječe pozitivno, a na koje negativno, a koje su možda otporni na visoku temperaturu. 1945. godine dogodila se eksplozija atomske bombe u Hirošimi. To je jedan od gradova u Japanu. Što mislite, što se dogodi sa gradom, biljkama i životinjama kad se nešto tako dogodi? Jeste li očekivali ovakav prizor? Kada se tako nešto dogodi, u stvari ne ostane ništa. Dogodila se jedna čudnovata stvar, a to je da smo pronašli jednu biljku koja se zove ginkgo biloba, koja je nakon par mjeseci imala lišće na sebi. Prvi zadatak za vas je da proučite sliku i pokušate nacrtati list ginka. Jel vidite nešto specifično kod samog lista? Sastoji se od dva dijela i upravo zbog toga ova biljka je dobila naziv ginkgo biloba. Biloba zbog dva dijela. Da se vratimo na eksploziju. Pronašli smo biljku na koje eksplozija nije utjecala i za tu eksploziju su u stvari bili odgovorni ljudi. Jel možemo reći da u ovom slučaju se dogodilo nekako međudjelovanje između prirode i ljudi, jer možemo reći da ljudi u stvari utječu na okoliš, životinje i biljke oko sebe i u tom slučaju govorimo li o pozitivnom ili negativnom međudjelovanju. Uz to svojstvo ginkgo posjeduje i ostala svojstva, a to je da ga odrasli piju u tabletama za bolje pamćenje i razmišljanje. Proveli smo istraživanje u in vitro uvjetima u kojim smo promatrali i proučavali što se u stvari događa s bioaktivnim tvarima iz lista ginkga. I došli smo do zaključka da je za poboljšanje svojstava poput boljeg pamćenja i razmišljanja najbolje koristiti tablete ginkga uz maslinovo ulje i uz mlijeko. Nalazimo se ispod stabla ginkga u botaničkom vrtu. Koristeći svoj crtež, pokušajte pronaći još neko stablo u Zagrebu. Makrobiljke, brokula i ginkgo, prolaze kroz probavni sustav životinja. Ali s druge strane imamo puno, puno manje mikrobiljke ili mikroalge koje prolaze na životinjama. A što su zapravo mikroalge? Mikroalge su zapravo posebna kategorija živih bića, te one nisu mikrobiljke. Znate li one sluzave nakupine, zelene i smećkaste koje nalazimo na kamenjima, u morima, potocima ili jezerima, pa to su zapravo mikroalge koje nastanjuju svakakve površine ispod vode, pa tako nastanjuju i oklope morskih kornjača. Na oklopima morskih kornjača možemo naći različite organizme. Neki su makroskopski vidljivi, kao na primjer rakovi vitičari, a mnogo njih nije vidljivo, kao svakakvi mikroorganizmi i mikroalge. Njih možemo vidjeti jedino ako se namnože u toliko guste populacije da ih vidimo u obliku već spomenutih sluzavih nakupina. A jedne od tih mikroalgi koje jako dobro poznajemo su diatomeje. To su fotosintetizirajući mikroorganizmi koji žive u staklenim ljuštaricama koje su znanstvenicima često korisne u određivanju koje su to točno vrste. Upravo one su čest stanovnik mikrobne džungle na morskim kornjačama. Morske kornjače su drevni morski gmazovi, prisutni su na planeti Zemlji 150 milijuna godina. Danas poznajemo samo 7 vrsta morskih kornjača, ali znamo da su one dobri plivači i da mogu zaroniti čak na 300 metara dubine.
Danas zbog različitih ljudskih aktivnosti su one često ugrožene, te ako ih nađemo bolesne ili ozlijeđene, onda one trebaju našu pomoć i vodimo ih u različite rehabilitacijske centre upravo za morske kornjače. A što je sa mikroalgama koje žive na morskim kornjačama? Kako se one prilagođavaju tom dinamičkom okruženju? Što je sa dostupnosti svjetla na velikim dubinama do koje kornjače zaranjaju? A što je sa promjenom temperature u stupcu vode? A tek sa nutrijentima, iako su male, znamo da se one mogu jako dobro prilagoditi svim tim uvjetima, te ih mi uzgajamo ovdje u laboratorijskim uvjetima gdje jako dobro uspijevaju. Mikroalge diatomeje, da bi uopće mogle rasti na kornjačama, moraju se nekako za njih prikačiti, prilijepiti, a to čine izlučivanjem kompleksnih ljepljivih šećera, polisaharida, čime im zapravo ne smetaju više ni snažne morske struje, niti kornjače koje se povremeno češkaju o kamenje. Znači, zalijepljene jedne za druge ili na razgranatim stalcima, one su u prednosti nad drugim mikroalgama i diatomejama koje nemaju takve vještine. A što kad kornjača zaroni duboko, kad izgubimo svjetlost, kad temperatura padne? Tada diatomeji i mikroalge priskoče usporavanju metabolizma. To zapravo znači da one više nisu toliko aktivne u proizvodnji organskih tvari, niti u razmnožavanju ili kretanju. Ali čim dobiju signal iz okoline da su uvjeti u redu, ako kornjača dođe u pliča svjetlija i toplija mora, ona ponovno postaju aktivne i izlučuju organske tvari, kreću se i razmnožavaju. A život okružen sa šećerima često privlači druge gladne mikroorganizme, u našem slučaju diatomejskom to su bakterije, koje hranjene šećerima postaju specijalisti za proizvodnju vitamina koje trebaju baš diatomejama. Na taj način diatomeje dobivaju nutrijente koje im trebaju i moramo imati u vidu da se ovo sve odvija u moru, gdje nutrijenti mogu otplutati bilo gdje, a ovako oni ostaju stabilni između bakterija i diatomeja. Baš kao što se vidljivi svijet, to jest makrosvijet, jako dobro prilagođava promjenama u svom okolišu, tako se i mikrosvijet ponekad još i bolje i brže prilagođava tim promjenama i toj dinamici okoliša. I upravo tako su i naše diatomeje, to jest mikroalge, dobro prilagođene uvjetima na morskim kornjačama, ali zapravo još uvijek ne znamo kako tu stabilnost postižu, te se u budućnosti nadamo da ćemo otkriti nove alate kojima možemo proučavati mikroalge, te kako one najbolje žive u svojem okolišu na morskim kornjačama.